Sada će nam se pridružiti i KUD, ogranak seljačke sloge Posavski Bregi. Kulturno-umjetničko društvo Ogranak seljačke sloge Posavski Bregi osnovano je 1934. godine, a njeguje izvorne posavske pjesme, plesove i običaje. Od te godine sve do danas, Ogranak je redoviti sudionik smotri diljem Hrvatske, ali i izvan granica naše domovine. Ogranak je sudjelovao na prvoj međunarodnoj smotri folklora u Zagrebu od 1966. godine, te od tada snima mnogobrojne radijske i televizijske emisije. Najznačajnija televizijska emisija ostvarena je u suradnji s ansamblom Lado pod nazivom Ponovno rođenje plesa, a rezultat te emisije je uvrštavanje breškog starinskog drmeša na njihove nosače zvuka iz kajkavske glazbene riznice i drmeši i polke KUD-a. KUD Ogranak seljačke sloge danas broji 80 članova i djeluje u više skupina. A to su plesna, tamburaška, dvije skupine djece, ženska pjevačka te skupina mladih tamburaša. Voditeljica skupine i pjevanja je Martina Sarka, a voditelj glazbenog sastava Igor Petrović. Večeras će nam se predstaviti pjesmama i plesovima Posavskih brega. Molimo vas za jedan veliki pljesak.
Jesus.